Nemojte me miješati sa SDP-om ni u ludilu, niti bilo sa HDZ-om. Naravno da imamo kandidata za premijera, to je naš predsjednik stranke Ivan Penava. Čovjek čestit, pošten, pokazao svojim radom, pokazao da ga kupit ne može niko, mogao je ostati u HDZ-u, spustiti glavu i biti miran narednih 30 godina u politici. Ivan Penava to nije napravio, rekao je Andreju Plenkoviću, njegovoj globalističkoj agendi, briselskoj, ja neću biti takav, neću spustiti glavu. Naravno da ću ja nositi izbornu jedinicu i nosit ću je tamo gdje je najteža. Gdje je najteža, za mene je to izazov. Ja sam se navikao boriti... Deseta izborna jedinica, evo, reću vama sad prvo, deseta izborna jedinica će biti moja i idem tamo, idem po pobjedu. Što Penava onda u petoj? Točno to, Penava je u petoj i Ivan Penava je domovinski pokret, što je domovinski pokret sa Ivanom Penavom na čelu, u petoj izbornoj jedinici će pobijediti HDZ. Pobjedit će ga, u izbornoj jedinici će ga pobjediti. To vi novinari vrlo dobro znate po istraživanjima, ako su vam rekli, pogotovo ovi iz HDZ-a koji su radili po izbornim jedinicama istraživanja. Oni će izgubiti u petoj izbornoj jedinici. Zašto će izgubiti? Pa zbog svog lopovluka, kriminala od najniže razine one općinske do vlade. Tamo u toj županiji su zapravo spaljena zemlja, kao da je napalm bačen na Vukovarsko-srijemsku županiju i na Osječko-baranjsku i na sve slavonske županije, Požeško-slavonsku, Brodsko-posavsku, kao da su avioni naleteli Rafali koje će Andrej Plenković iskoristiti isto u predizborno vrijeme, će doći tamo krajem 4. mjeseca, kada su napalm naleteli i bacili i spalili zemlju. I zato će HDZ izgubiti u petoj izbornoj jedinici, izgubit će i u četvrtoj izbornoj jedinici, će izgubiti, a ja ću ići put Dalmacije i probat ću ih pobijediti i u dalmatinskim županijama, i u 9. i u 10. pomoću jednima i drugima.